sud donio niz presuda u korist sanitata vezano za zaustavljanje autobusa na Pilama. Sve turističke agencije koje nisu poštivale tu odluku vjerojatno će biti ovršene. Točno 5 do podne Dubrovnik se pridružio brojnim hrvatskim gradovima u prosvjedu čija je poruka jasna. Stop nasilju nad ženama. U organizaciji Dubravke Šuice i Europske pučke stranke na Komardi održano skupljanje plastike i otpada. Akciji se priključio i gradonačelnik. Poštovani gledatelji, dobar večer u tjedniku Dubrovačke televizije. Turističke agencije koje su odbijale plaćati za zaustavljanje na Pilama ipak će čini se morati promijeniti svoju odluku. Naime, niz presuda donesenju u korist sanitata iščekuju se i ostale. Agencije koje nisu poštivale pravila bit će ovršene. Tvrtka Sanitat je u posljednjih mjeseci i pol dana dobile više presuda Visokog suda s pozitivnim ishodom, a u slučaju naplate potraživanja prema agencijama. Mi, grad Dubrovnik, još uvijek nismo dobili takve presude, ali očekujemo da će se sud držati prakse koji je, evo, i stava koje je sada zauzeo. Navedene tužbe su prvostupanski izgubljene od strane grada Dubrovnika, koji je, ističe gradonačelnik, umeđu vremenu i promijenio pravila igre, misleći pritom na odluku koju je gradsko vijeće donijelo prije 2 godine. Vidimo da sada legalnost odluke, legalnost postupaka grada su potvrđeni i mislim da ćemo sve postupke dobiti. To je u konačnici i potvrda da treba funkcionirati i poštivati načela koja grad Dubrovnik uvodi, koja ima. Nije cilj nikoga penalizirati, ali cilj je da se sa navedenim sredstvima ipak obnavlja infrastruktura grada Dubrovnika. Nakon ove presude na redu je naplata od agencija, a na račun sanitata trebao bi leći više milijunski iznos. Pred nama je još jedna turistička sezona, a gradonačelnik ne očekuje probleme. 90% agencija uredno izvršava svoje obveze prema gradu Dubrovniku od 2017. godine. Par postotaka ne, međutim to u redovnom proceduri ide u tužbu, u ovrhu i na taj način ćemo u konačnici naplatiti sva naša potraživanja od agencije. Podsjetimo još kako je u lipnju prošle godine gradonačelnik autobuserima uputio dopis kojim ih je zamolio da se izletnički autobusi ne zaustavljaju na Pilama četvrtkom i subotom. Kranje u Hrvatskoj i ove će godine dočekati još jednu turističku sezonu s istim prizorima kao i prethodnih godina. Gužve, gužve i opet gužve na prometnici od Dubrovnika do Zračne luke Dubrovnik. Brze ceste još nema na vidiku, a iz hrvatskih cesta kao najisplativije rješenje ističu jednokolničku trasu brze ceste s projektnom brzinom 90 km/h. Marta Vukadin. Pri samom je kraju izrada i potvrda studije izvedivosti koja će pokazati kude ide trasa brze ceste Dubrovnik-Zračna luka. Bilo je dilema u Župi Dubrovačkoj. Utvrđeno je da prva varijanta koja se razmatrala iznad gornjih naselja u Župi, da nije dobra, da ne kupi dovoljno prometa i prihvaćena je donja varijanta ispod gornjih naselja u Župi. Iz Hrvatskih cesta za Dubrovačku televiziju imaju spreman odgovor. Opis prijedloga najisplativijeg rješenja je jednokolnička trasa brze ceste s projektnom brzinom 90 km/h na potezu zapadno od rijeke Dubrovačke do Čilipa, to jest Zračne luke Dubrovnik. Ukupna duljina glavne trase ceste od čvora Dubrovnik zapad do spoja na D8 u zoni naselja Čilipi iznosi oko 26,53 km. Antun je vozač autobusa koji ne vidi kako bi jednokolnička trasa koja se planira raditi prema Zračnoj luci Dubrovnik bila dobro rješenje za vozače. Užasno rješenje, naravno da nam trebaju po dvije trake, pogotovo do aerodroma i sad, mislim, kad se već pravi taj Pelješki most, treba se napraviti naravno i cesta, a ne ponovno, ne znam, nismo u 20. stoljeću, 21. smo stoljeću, a ceste su nam nikakve. Istog mišljenja je inženjer prometa. Prema svim prometnim pokazateljima treba ići četverotračna. Ovo je Dubrovnik aerodrom. A poslije aerodroma može ići ova normalna cesta. Podsjetimo, vlade na sjednici održanoj u veljači u gradu upravo brzu cestu Dubrovnik-Zračna luka-Čilipi stavila kao jedan od strateških projekata. Kako će cesta i regulacija prometa izgledati kada se sve napravi, ostaje za vidjeti. A do tada ćemo i ove godine svjedočiti prometnoj neregulaciji i gužvama tijekom turističke sezone.
Već dulje vremena diže se prašina oko kupnje dionica u TD Raguze, koja je vlasnik brojnih prostora od kojih je svakako najznačajniji Dubravka na Pilama. Grad Dubrovnik izrazio je želju kupiti dionica, a to bi se uskoro moglo i dogoditi. Na 20. sjednici gradskog vijeća vijećnici su ovlastili gradonačelnika za kupnju dionica UTD Raguze, a osiguran je iznos od 21 milijun kuna. Od 23 vijećnika samo dvoje nije podržalo ovu odluku, a riječ je o Tatjani Šimac-Bonačić i Jadranu Baraču. Financiranje je prokomentirao upravo Jadran Barač, jer 2/3 novca za kupnju dionica bi trebali dati Društvo prijatelja Dubrovačke starine i Zaklada Blaga djela. Znači, treba prvo ovdje definirati što je javni interes, tko ga ostvaruje, na koji način. Da, tko ga ostvaruje, znači ja vam držim da interes ostvaruje netko tko vam dava novac. Dakle, mi uistinu kupujemo dionice, ali je namjera stjecanje prostora koje je pod zaštitom, koje je praktički u kontaktnoj zoni povijesne jezgre. I zbog toga mi želimo kupiti dionicu u TD Raguze. Ne zbog toga da bi se mi bavili kao grad u ugostiteljskom djelatnosti, jer se time baviti nećemo. Bavit ćemo se najmom do trenutka dok sve skupa ne posložimo i ne preuzmemo nekretnine i ugasimo to društvo, jer ne treba 200 društava. Vijećnik kandidacijske liste grupe birača Srđe Grad načelno je podržao stratešku vrijednost investicije, ali upozorio kako ne bi javni interes trebao biti u stjecanju vlasništva. Jer često vam se puta znalo događati, pogotovo u dubrovačkoj povijesti, da kad postanete nečega vlasnici, sutra kako ne možete to održavati, baci vas u inkanat, što bi rekli. Znači, nije stjecanje vlasništva u isto vrijeme i javni interes. Javni interes je zapravo u tome da mi planiramo što hoćemo raditi s onim što posjedujemo. Predsjednik gradskog vijeća istaknuo je kako postoje dvije mogućnosti nakon dobivanja prostora, ali što ako netko drugi pobjedi na licitaciji? Jedna je da mi taj prostor iznajmimo za velike solde i da pomalo vraćamo ovaj ulog, a druga je, od koje ja osobno ne bi bježao, da mi to uklonimo. Onaj ko ide u licitaciju, ako do nje dođe, dobi grad Dubrovnik, ne može dobiti javnu površinu, jer ne kupujemo mi Dubravku da bi prodavali šnicele, ni prigane patate, ni lignje, nego da bi ovladali jednom bitnom, strateški bitnom prostoru kojeg je sudbina postavila na mjesto ulaza u grad. UTD Raguza u prošlosti je bila u 100%-nom vlasništvu grada, no zbog lošeg poslovanja pokrenut je stečajni postupak, nakon čega je većinski vlasnik postala Republika Hrvatska. Tonko Smokvina, novi ravnatelj Umjetničke galerije Dubrovnik, odlučilo je to Gradsko vijeće grada Dubrovnika na 20. sjednici Gradskog vijeća. Imenovanju je prethodila rasprava. Akademskog slikara i likovnog pedagoga Tonka Smokvinu predložio je i imenovao odbor za izbor imenovanja Gradskog vijeća, a njegova protukandidatkinja bila je povjesničarka umjetnosti i viša kustosica Umjetničkoj galeriji Rozana Vojvoda. Ovim putem bi se zahvalio Gradskom vijeću grada Dubrovnika i gradonačelniku na iskazanom povjerenju za vođenje ustanove u kulturi Umjetničke galerije Dubrovnik u sljedećem mandatnom razdoblju. Svjestan sam izazova i odgovornosti koje ova dužnost nosi, te ću je obnašati predano sukladno svom 4-godišnjem planu i programu zajedno sa svim djelatnicima Umjetničke galerije Dubrovnik, upravnim vijećem i gradonačelnikom. Gradski vijećnik Vido Bogdanović osvrnuo se na rad upravnog vijeća Umjetničke galerije. Govori, upravno vijeće je glasalo 2-2. Nema što glasa 2-2, imaju sjedat na sastanku dok ne usuglase stav. Ne možete nam oduzeti pravo da legitimno predlažemo pravovaljane kandidate. A dokaz da ova tijela prije nisu učinila ono što je politika, odnosno odbor, sada zaključio i nije nam bilo lako, je dokaz da mi ne kadroviramo u stručnim tijelima. Odnosno, pa zamislite vi koji bi to neuspjeh bio da mi ne možemo u upravnom vijeću nekome narediti neku odluku, a mi ga birali. Ali mi puštamo ljude da slobodno promišljaju. Ja ne mogu razumjeti gospođu Bakiju da ovako propusti nama predmet bez konkretnog prijedloga.
U pravi izbor i odluku koja je donesena, vjeruje predsjednik gradskog vijeća. Mi smo znači ovu odluku donijeli zaista svjesno, promišljajući, čitajući, važući i upravo što je rekao gospar Selman, i na neki način smo išli prema ovome da idemo leti visoko i nadam se da ćemo poleti visoko, a stručne i stručne reference gospara Smokvine su nas uvjerile da s njim možemo poleti visoko. Na kraju rasprave uz 5 suzdržanih glasova Gradsko vijeće grada Dubrovnika imenovalo je Tonka Smokvinu novim ravnateljem Umjetničke galerije Dubrovnik. Tijekom vijećničkih pitanja dotaknulo se javne ustanove Rezervat Lokrum i potencijalnog zapošljavanja osoba s nedovoljnom razinom obrazovanja na određene pozicije. Odgovore na ovakve prozivke dao nam je ravnatelj Ivica Grilec. S vijećničke govornice HNS-ova Marina Vučković-Matić postavila je oštar upit gradonačelniku i zatražila provjeru o eventualnim nelegalnim radnjama unutar javne ustanove Rezervat Lokrum. Prema saznanjima koje imam, upravno vijeće dva puta poništavalo sistematizaciju, zapošljavaju se ljudi sa osnovnom školom na radna mjesta za koja je potrebna viša, odnosno visoka stručna sprema. No, u razgovoru nam je ravnatelj Grilec kazao kako se radi o neistinitim informacijama. Radilo se o natječaju za voditelja pododjela tehnike i održavanja koji je bio kroz mjesec veljaču objavljen. Između kandidata ja sam se odlučio za jednoga kandidata koji nije ispunio na kraju uvjete natječaja jer nije kompletirao dokumentaciju, ugovor nije konzumiran, nije bio jedne sekunde na poslu i to je to. Vučković-Matić također se dotakla i procesa sistematizacije unutar ove javne ustanove, a Grilec tvrdi kako se radi o složenom poslu koji se intenzivira u krajem listopada prošle godine. Bilo je riječi da je dva puta odbačena na upravnom vijeću. Ja mogu reći sljedeće, da je taj pravilnik o radu, pravilnik o unutarnjem ustrojstvu i sistematizaciji, pravilnik o plaćama i naknadama, negdje sigurno na 97% gotovosti i on je složen i zahtjevan i to je jedan proces koji je u koordinaciji s upravnim vijećem još se za 2 tjedna vratio na doradu i tu nema govora o nekom vraćanju ili radi se samo nekim sitnim detaljima. Ovakve prozivke ravnatelja nimalo ne smetaju, niti smatra potrebnim komentirati slučajeve iz prošlosti. Ja vjerujem da ćete i vi i javnost prepoznat moj odgovor, reći da ja gledam samo naprijed. Ja se ne bavim time šta je bilo, kako je bilo, a svega je bilo. Iako je neistinita informacija, svakako je podigla tenzije oko rada ove javne ustanove. Burno je bilo na 9. sjednici Županijske skupštine. Brojni vijećnici prozvali su župana Nikolu Dobroslavića na odgovornost zbog smrti 9-godišnjeg Gabriela Bebića iz Metkovića. A unatoč negodovanju Srđevaca, golf na Srđu ipak ostaje na 310 hektara. Nikša Sentić. Sjednica je započela prisegom nove županijske vijećnice DDS-a Jelene Crnčević, koja u skupštini mijenja Marka Vidovića. Prisežem svojom čašću da ću dužnost vijećnice Županijske skupštine obnašati savjesno i odgovorno, da ću se u svom radu držati Ustava i Zakona Republike Hrvatske te Statuta Dubrovačko-neretvanske županije, poštivati pravni poredak te se zalagati za svekoliki napredak Dubrovačko-neretvanske županije. Tijekom vijećničkih pitanja oštro se poteglo pitanje odgovornosti za loše stanje zdravstva u Metkoviću i smrti 9-godišnjaka koja je potresla javnost. Da li se županija smatra odgovorni za smrt djeteta koji se dogodio na hitnoj službi u Metkoviću kao snivač, te da li je pokrenula stegovne postupke i istražne postupke za nadležne osobe, odgovorne osobe? Postoje službe koje će odrediti i odlučiti je li bilo propusta, čiji su propusti, kako su oni utjecali na ishod, na ovaj tragičan ishod, tako da ne bih tu prejudicirao nikakve zaključke i nije dobro da to neki rade. Vijećnik Pero Jerković također je pozvao župana na odgovornost. Ali ne možete, župane, reći da vi se ne smatrate odgovornim. Pa ja sam tu jednom rekao, onda dajte dom zdravlja, odrezite se osnivačkih prava na dom zdravlja, na zdravstvenu ako ne možemo, ako županija nema novaca, nema sredstava, ne može upravljati sustavom, pa ajmo se odreći toga, ajmo zovniti ministra i vratiti mu bolnicu.
vratiti mu dom zdravlja, reći ne možemo. Zašto to ne napravite? Vi se na jednoj tragediji jednog mladoga izgubljenog života koristite niskim udarcima prema županu i prema županiji. I nemojte to raditi. Nemojte to raditi. To nije zaslužilo to jedno dijete koje je preminulo. I nije dom zdravlja ništa kriv što je dijete preminulo. Županiju se prozvalo i za odgovornost što projekt dnevne bolnice nije ostvaren. Ministar je u izjavi rekao da dnevna bolnica ne ide u realizaciju zato što je županija predimenzionirala projekt. Znači, radio se projekt pola godine ili godinu i onda se predimenzionira i vraćen je na ponovno projektiranje. Nije ministar obećao prije 2 godine da će biti gotova dnevna bolnica, nije točno. Nije ministar optužio županiju da ona je kriva što nije dnevna bolnica gotova. Prema tome, iznijeli ste tu puno neistina koje nam ne pomažu naći rješenje iz ovakvih situacija. Mostov Nikola Grmoja prozvao je župana da laže. Nije dobro, župane, da konstantno tvrdite da informacije koje iznose vijećnici ovdje da nisu točne. Istina je da je na moje vijećničko pitanje ministar Kujundžić optužio vas i Dubrovačko-neretvansku županiju zbog kašnjenja projekta dnevne bolnice. Rekao je da je projekt predimenzioniran. Nakon vijećničkih pitanja usvojene su izmjene i dopune prostornog plana Dubrovačko-neretvanske županije, a golf na Srđu ostao je na 310 hektara. Mokošica bi uskoro trebala dobiti pedijatrijsku ambulantu, čime bi se podigao zdravstveni standard ovog dijela grada. A novi pedijatar neće strahovati za mjesto stanovanja. Dubrovački gradonačelnik u pratnji suradnika obišao je prostor u naselju Naš dom u Mokošici, gdje je u tijeku adaptacija prostora od 150 kvadrata u kojem će se nalaziti pedijatrijska ambulanta. Radovi su započeli prije 20 dana. Sama vrijednost radova je negdje 1.500.000 kuna sa PDV-om. Što se tiče trajanja je 2 mjeseca, tako da se nadam evo da će za 2 mjeseca biti sve gotovo. Radovi teku intenzitetom onakvim kakvim mi i priželjkujemo, tako da evo za sad sve ide onako kako je planirano. Unatoč kiši, radovi unutar prostora se neometano odvijaju, a na samom početku bilo je i nekih poteškoća. Imali smo nekoliko stvari koje smo morali riješiti, koje su nas iznenadile u ovim radovima iskopa, jer neke instalacije nisu bile predviđene i ucrtane, stare, postojeće, jer što se često događa u ovim urbanim dijelovima. To smo premostili i mislim da će ovo dalje ići sve svojim tijekom, dinamičkim planom koji je predviđeno i tako. Koliko na radnika zapravo radi na ovom cijelom projektu? U prosjeku 8 do 10, ovisno. Instalatera, zidara, tesara, svih mogućih zanatskih djelatnosti. Svaka pedijatrijska ambulanta ima ulaz za zdravu i za bolesnu djecu, tako da oni ne dolaze u kontakt, kao i neku izolacijsku sobu. Znači, to je sve napravljeno u ovom ovdje prostoru koji vi vidite, zato smo omogućili drugi ulaz sa ove stražnje strane, radi čega smo izmicali neke instalacije i tako dalje, tako da sve je prema pravilniku. Malo je reći kako će ambulanta roditeljima s područja Mokošice olakšati brigu za vlastitu djecu. Jasno je da je Mokošici bio i potreban jedan pedijatar kojim se neće u konačnici služiti samo stanovnici Mokošice, odnosno djeca Mokošice, nego i šireg područja. U suradnji s Domom zdravlja dogovorili smo evo da preuzmu ovaj prostor. U konačnici grad Dubrovnik će ga i urediti, opremiti kao takvog predati Domu zdravlja. Nije zanemariv podatak kako u Dubrovniku nedostaje medicinskog kadra, a Franković poručuje kako će grad Dubrovnik pomoći pri zapošljavanju novog pedijatra. Već prethodno je grad Dubrovnik dodijelio jedan stan Domu zdravlja koji će koristiti za pedijatra kojeg će Dom zdravlja dovesti u grad Dubrovnik da živi. Znam da, evo, u kontaktu sam sa ravnateljem, radi se na tome, tako da vjerujem u trenutku kad će se otvoriti ovaj prostor da ćemo imati i osobu koja će u njemu raditi. Važno je napomenuti kako će nova ambulanta biti dostupna slabo pokretnim i nepokretnim osobama. Tehnologija se razvija velikom brzinom, a biometrijska rješenja poput otisaka prsiju ili prepoznavanja lica uskoro bi mogla postati dio svakodnevnog načina plaćanja i kupovanja. O čemu je riječ, doznajte u prilogu.
U svijetu kojeg danas uistinu možemo nazvati tehnološki osviještenim i prilagođenim digitaliziranom, stilu i očekivanja postaju sve veća. Promjene su na svakodnevnoj bazi, a najnovija se odnosi na kartično poslovanje, to jest odbacivanje takozvanog PIN-a kao načina identifikacije pri kupovini i plaćanju. Cilj je naravno povećati sigurnost potrošača jer do PIN-a se ipak relativno lako dođe. Velika većina ljudi kad promijeni PIN, promijeni ga nešto što je lako zapamtljivo, godina rođenja djeteta, 1, 2, 3, 4. Tako da ljudi koji vam žele uzeti karticu ne moraju u stvari puno hakirati, nego više nekim educiranim pogađanjem mogu doći do toga. Tako da sve što se radi, radi se u stvari na poboljšanju sigurnosti građana, pristupa novcu itd. Istraživanja koja su provedena na svjetskoj razini govore kako bi većina, čak 93% potrošača, radije koristili biometriju poput otisaka prstiju ili prepoznavanja lica. Znate li da bi PIN mogao uskoro poći u povijest, a da bi ili mobitelom sa otiskom prsta ili sa identifikacijom lica uskoro mogli plaćati? I što mislite o tome? Što vam je draže? Pa draža mi je ta nova tehnologija, ali me isto u vrijeme malo straši. Uvijek je sigurni otisak prsta, to se koristi znači već dugi niz godina na raznim aparatima, tako da svakako podržavam tu odluku i svaki napredak podržavam. I plus, s obzirom da u nas banke prilično kasne sa svim tim inovacijama, ovo je jedan korak naprijed svakako. Uz sigurnost koju jamči otisak prsta, sudeći prema najavama, i maksimalni limiti, to jest ograničenja, mogli bi se odbaciti. Taj limit ovisi od banke do banke. Neke banke mogu staviti limite kako god žele. Tako da mislim da ne moramo o tome sada razmišljati, sve dok to se ne implementira i dok banke same ne kažu koliko su spremne staviti limit. Znači, ukoliko vas je strah, a jedna banka nema limit, druga ima, onda promijenite banku. Uz sigurnost koju jamči otisak prsta, sudeći prema najavama, i maksimalni limiti, to jest ograničenja, mogli bi se odbaciti. Otisak prsta teoretski i tehnički može se i lažirati, međutim zahtjeva nevjerojatno puno više truda. U svom momentu kad se poveća sigurnost, u stvari povećava rad na tome da netko tko želi vas oštetiti mora uložiti što više moguće truda. Ostaje za vidjeti kako će ovaj sustav zaživjeti, no zanimljivo je kako se bez obzira na svakodnevni napredak u konačnici i možda pojednostavljeno rečeno vraćamo na početak, a ono što je nekada bio znak nepismenosti i neobrazovanja, otisak prsta, danas je simbol tehnološkog napretka. U Dubrovačku opću bolnicu stigla su nova kadrovska pojačanja, što je od velikog značaja, posebice u trenutku kada je na razini Hrvatske nedostatak liječnika. Već mjesec dana dijelom neurokirurške službe je i ugledni hrvatski neurokirurg, primarius dr. Ante Melada. Svoj radni vijek dr. Melada je proveo u bolnici Rebro, a u Dubrovnik je počeo dolaziti prije 15-ak godina, kada se ukazala potreba za neurokirurgom i kada su zbog nedostatka liječnika sve traume glave, ozljede i hitni slučajevi morali biti slani na najbližu neurokirurgiju u Split. Prije 7 godina je došao profesor Lupret, koji je osnovao tu neurokirurgsku službu i on je još tu i na njegov poziv sam ja došao. Ali zašto ste se odlučili za Dubrovnik? Reći vam vrlo jednostavno, otišao sam u penziju, ja? Ali nisam se htio umiroviti. U tom trenutku je došao poziv iz Dubrovnika, nisam se mislio ni trenutak. Za sada je jedini problem odvojenost od obiteljskog života, koji je trenutačno na dvije adrese. A što se tiče uvjeta posla u Dubrovniku, ne da nemam primjer, nego da pače. To se i ekipirani smo, sad je došla i ova kolegica sa završenom specijalizacije, a instrumenti i aparati su na vrhunskom nivou. Za kvalitetan rad neurokirurške službe neophodno je bilo imati kadrovska pojačanja. Sad smo uformili tim koji može normalno raditi i samim time se i nastaviti širiti na nekakav čak regionalni centar koji bi pokrivao cijelo područje, ne samo ovdje, nego malo i u okolne regije. Ovakva situacija i postojanje neurokirurškog tima jamstvo je da se svi hitni slučajevi mogu riješiti upravo u općoj bolnici Dubrovnik. U usporedbi na stanje od prije 15 godina, dr. Melada ne vidi da bi išta moglo nedostajati njegovim kolegama i njemu. Ovo je sada čisti science fiction. Ne samo da ima, da, neurokirurgija je osnovni instrument, je mikroskop, jel?
odnosno aparat s kojim radimo. Taj koji sad ovdje imamo je najnovije generacije, koji je čak bolji jer je noviji, jel? Nego s onim koji imamo na Rebru, a instrumentar je apsolutno adekvatan i pokriva sve zahtjeve. Ovakve vijesti navještaj su dobre perspektive i pozitivne budućnosti, a za kraj dr. Melada nam je udijelio i savjet kako vježbati ovo osjetljivo područje. Mogu vam dati savjet ono što ja sam sebi radim, jer to je fizička aktivnost i to je ne buljenje, recimo u televiziji nikako bilo kakve igre, treniranja, bilo osim fizičke aktivnosti se posvetiti nečemu, tako da ne sjediti doma i buljiti kroz prozor ili još recimo gore u te televizije. Moj dragi prijatelj anesteziolog koji govori sve bolesti, sve ide iz glave. Iz mozga gori, ali mozgu ne znamo ništa. Predstavnici medija dobili su priliku govoriti jednim drugim jezikom, onim humanitarnim, koji ne poznaje nikakve zapreke. Naime, Dubrovački Crveni križ organizirao je akciju dobrovoljnog darivanja krvi u Općoj bolnici Dubrovnik. Pozivu se odazvala i Dubrovačka televizija. Bila je to 15. akcija u ovoj godini koja je polučila odličan uspjeh. Odazvalo se 20 ljudi svjesni važnosti darivanja krvi. Bitno je zbog toga što je krv priprava koji se na nikakav drugačiji način ne može proizvesti, osim da čovjek pomogne čovjeku. To je 15 minuta našeg vremena, a jedna doza krvi može poslužiti da spasi 3 života. Gospođa Milena redovito se odaziva akcijama i ponosna je na to. To je jako humano i osjećam se onda dobro. Ovo je već 13. ili 14. put i mislim da sa mojom krvi mogu pomoći nekome. Dobrovoljni darivatelji krvi mogu biti samo zdrave osobe starosti od 18 do 65 godina. Sve znači osobe koje su zdrave, koje nisu momentalno na nekakvoj terapiji, nemaju nekakve kronične bolesti, mogu biti darovatelji krvi. Ponekad, ako se radi o nekakvim, ne znam, infekcijama, upalama, neko je na nekakvoj antibiotskoj terapiji ili na nekakvim drugim lijekovima koja nije kronična ili trajna terapija, njih uglavnom odgađamo za određeni vremenski period. Akciji darivanja krvi pridružio se i novinar Dubrovačke televizije. Gospodine, vi ste jedan od pripadnika medija koji se danas odazvao ovoj akciji. Recite nam kako se danas osjećate. Pa izvrsno, uvijek mislim da se treba odazvati na ove akcije jer kao što ste sami rekli, 15 minuta je premali dio života za koji bi mogli izdvojiti, a da nekome pomognemo ili na kraju spasimo život. Tako je, svakako ste u pravu, a recite nam, ovo nije vaš prvi put danas? Nije, po ovome što se meni čini, ovo je 9. put. Uskoro će biti i jubilarni 10. Čak mislim da je to danas već i 10. pa ćemo napisati jednu malu zahvalnicu. Hvala lijepa. Molim lijepo i nadamo se da ćete nastaviti kao što ste radili do sada i da ćete animirati što više vaših kolega. Nadamo se da hoćemo. Svi koji možete uvijek dođite, odazovite se i spasite nekome život. Točno 5 do podne započeo je pred crkvom Svetog Vlaha prosvjed inicijative Spasi me. Dubrovnik se time pridružio brojnim hrvatskim gradovima čija je poruka jasna: stop nasilju nad ženama. Snažne i dirljive poruke na Stradunu, stotinjak žena ali muškaraca okupilo se pod zajedničkim nazivnikom i motom Spasi me. Zašto žrtve moraju u sigurnu kuću umjesto da nasilnici idu u zatvor? Konkretan cilj je probuditi i društvo i vladajuće da se situacija jednostavno mora mijenjati. Zločin, nasilje nije nešto što je prihvatljivo i to nije nešto što se smije kategorizirati kao prekršaj. To jednostavno mora biti kategorizirano kao zločin. To je prvo i osnovno, je temelj svega. Prosvjednici su pozvali premijera Andreja Plenkovića na razgovor kako bi se riješila brojna pitanja vezana za ovu problematiku. Premijer je znači predsjednik vlade i očekujemo on djeluje sa svojim ministrima. Ali svaki sustav treba djelovati ponaosob i sudstvo i socijalna skrb i sve ostalo. Međutim, mi smo svjesni da oni nemaju dovoljno kadra i ukazali smo na to da omogući još ljudi tako da stižu sve kako treba. Danas su na Stradun izašli brojni od najmlađih do najstarijih i to s jasnom porukom kako je neprihvatljiv svaki oblik nasilja, od verbalnog do fizičkog. A poznate Dubrovkinje istaknule su poraznu statistiku. U proteklih je 5 godina 91 žena ubijena u Hrvatskoj, što čini čak 47% svih ubojstava.
U 70% tih ubojstava počinitelji su ženama bliske osobe, a u više od polovice slučajeva, 54%, njihovi intimni partneri. Taj visok broj ubojstava žena ne pokazuje tendenciju smanjivanja. Na prosvjedu je bila i Mirjana Kristović, koja je i sama bila žrtvom obiteljskog nasilja. Danas sam tu da pokažem svoj našoj vladi, svojom našem sustavu, da mi postojimo. Ne jedan dan u godini, ne onaj dan kad svi kažu sutra je međunarodni dan nasilja. Svaki dan neko dijete trpi nasilje, svaki dan neka žena trpi nasilje i svi okreću glavu, od sustava pa nadalje. Sve navedene zahtjeve i pitanje inicijativa će, kažu organizatori, uputiti državi koja ističu mora iznaći načine i poboljšati metode kako stati na kraj nasilnicima. U organizaciji Europske pučke stranke na Komardi je održano skupljanje plastike i otpada i to s ciljem promocije zdravih životnih navika, ali i zaštite okoliša. Pridružili su se i učenici Dubrovačke gimnazije, no kažu kako nisu imali puno posla jer je Dubrovnik ipak jedan od čišćih gradova. Zastupnica u Europskom parlamentu, gradonačelnik, pročelnici i direktor čistoće u pratnji gimnazijalaca zasukali su rukave i skupljali otpad koje je more nanijelo na obalu. Akcija je izvrsna, ali nije do kraja uspjela zato što je grad Dubrovnik tako čist da mi nismo skupili dovoljno plastike i želim čestitati gradonačelniku na brizi o gradu, a istovremeno mi je drago da smo mlade uključili iz gimnazije Dubrovnik jer želimo na mlade prenijeti način na koji bi grad se trebao čuvati, čistiti. Ja sam siguran da se moji djelatnici svaki dan, bez obzira bila turistička sezona, ne ljeto, zima, u otežanim uvjetima pri hladnim temperaturama, niskim temperaturama, velikim stvarno maksimalno trude, sigurno ima dijelova gdje bi morali posvetiti veću pažnju. Evo, ja mogu samo obećati da ćemo se svakako potruditi i onom nekom najzabačenijom, najudaljenijem dijelu grada posvetiti potrebnu pažnju. Gotovo svake godine Dubrovačku obalu zatrpa smeće koje dolazi iz Albanije. U tom se pogledu ističe Šuica poduzimaju određeni potezi. Ono čemu se ja nadam, to je kad Albanija otvori pregovore u tom poglavlju za zaštitu okoliša, da ćemo mi biti vrlo čvrsti i da nećemo dopustiti da se poglavlje zatvori dok se ne budu pridržavali međunarodnih konvencija. Dubrovački gradonačelnik je pohvalio ovakvu inicijativu i izrazio želju da se svijest o problemu otpada značajno podigne kako bi se spriječili ekološki incidenti. Činjenica da imamo problema općenito u morima, svjetskim morima, sa velikom količinom plastike i na ovaj način vjerujem da ćemo podići razinu svijesti prema svima onima koji bacaju tu plastiku u more. Akciji se odazvao zavidan broj dubrovačkih srednjoškolaca. Čuli smo da je ovo veliki problem onečišćenja mora i tako u našoj školi su nam rekli prije par dana da će se čistiti plaža ova Komarda, pa rekli evo zašto ne bi malo pomogli. Inače, ovakva akcija čišćenja i boravka u prirodi trend je koji je prije 3 godine započeo na sjeveru Europe, a inicijativa Europske pučke stranke bit će provedena i u ostalim državama članicama Europske unije. Želimo čisto plavo more! Poštovani gledatelji, pratili ste tjednik Dubrovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program.